Ja sam Drago Božić iz Zagreba, Karačiška 20. Došao sam i javio se radi deložacije koju imam 26. u 10 sati. Radi se o stanačkom pravu i kući koja je legalizirana, koju sam prije napravio sa Zrenom gdje sam. Iako sam kuću legalizirao i tužbu za utvrđivanje prava, koja već je 21 mjesec na sudu bez zakazane rasprave. Do sad sam bio član HDZ-a, do prije nazad par mjeseci član sam mjesnog odbora Trnje. HDZ kao stranka štiti samo one koji su se obogatili, koji su pokrali, a poštene nas koji smo radili, bolesni zarazili, niko neće da nas podržava. I protivim se to što oni radi, to sam pozivao, to je isto jedan od razloga zašto sam izbačen iz stranke. Glavni jedan od razloga što mi stranka nije htjela pomoći, već da pače ona podržava deložacije. Ljudi bez obzira imaju pravo ili nemu, a ja smatram, ne da smatram, sigurno sam, ja sam tu pravno došao i želim da mi pravno se riješi, jer imam pravo na stan, a ne ići na